obično vam u ovim našim video specijalima na početku mjeseca istaknemo negdje 5-6 igara, od kojih su, ako ćemo biti realni, samo 2-3 pravi AAA hitovi, dok su one ostale također zanimljive, ali malo manjem krugu ljudi. Ali ovaj mjesec je drugačiji. Istaknut ćemo vam 5 igara, od kojih je svaka, apsolutno svaka, veliki, dugo očekivani potencijalni hit. Za početak tu je novi Need for Speed, jednostavno nazvan Need for Speed, ali mi mu volimo dodati onaj podnaslov Underground 3. Jer pazite ovo, vozit ćemo se isključivo po noći, po otvorenom gradu, a fokus igre je na tuniranju automobila i ilegalnim utrkama. Još kad vam kažemo da će igre imati stvarne glumce u cutscenama, ma kako ovo nije Underground 3? U svakom slučaju, od novog Need for Speeda očekujemo trash priču i dobru zabavu s tuniranim pilama. A ozbiljno razmišljamo i da mu već sada damo Game of the Year nagradu, jer su odlučili ubaciti u igru golfa jedinicu. Da, hejteri, i Call of Duty je veliki, dugo očekivani potencijalni hit. Još uvijek je, još uvijek se nije izlizao i još uvijek uspijeva prodati milijune primjeraka iz nastavka u nastavak. I naravno da ćemo ga spomenuti u ovakvom videu. Zapravo, Black Ops 3 donosi neke nove stvari, donosi single player kampanju koju možete od početka do kraja odigrati kooperativno s još 3 prijatelja, što je do sad neviđeno, barem u Call of Duty-u. Osim toga, tu je multiplayer s novim mehanikama u vidu skakutanja po mapi, i jedan potpuno novi zombies mod koji također ima svoju odvojenu zombijima napunjenu priču. Rekao sam na početku da je ovo mjesec podjednako velikih hitova, ali kad malo bolje razmislim, Fallout 4 je ipak nekako najveći hit ovog mjeseca. Novi Fallout obećava next gen vizuale, iako više nema smisla govoriti next gen kad je to sad već current gen, a stavit će nas iznova u svijet uništen nuklearnim ratom, u kojem ćemo imati potpunu slobodu napredovati kako želimo, ali čak i graditi što god poželimo u crafting sustavu koji izdavač opisuje kao najnapredniji crafting sustav ikad. Hype oko ove igre je ogroman, neki kažu da bi mogla biti prodavanija čak i od Skyrima. E pa stvarno se nadamo da nas neće razočarati. E sad, znamo da Xbox One nije pretjerano popularan u ovim krajevima, ali mora se priznati Microsoftu da su si s novim Tomb Raiderom ugrabili jednu vraški zanimljivu ekskluzivu. Srećom, samo privremenu. Nove avanture mlade Lare ovaj mjesec zaigrat ćemo samo na Xbox One, ali već za par mjeseci doći će i PC verzija, pa će i nešto širi krug gamera dobiti svoju šansu da s Larom istraži Sibir u potrazi za izgubljenim gradom koji navodno sadrži tajnu besmrtnosti. Ma to je samo Battlefield sa Star Wars skinom, reći će neki. Ali svi koji su probali nedavnu beta verziju znaju da je Star Wars Battlefront nešto potpuno drugačije. Beta nam je dala priliku da malo okusimo borbu uz ogromne AT-AT hodače na planetu Hoth, ali puna verzija donosi više heroja, više planeta, više modova i pa više svega. Pitanje je samo hoće li sve to zajedno biti dovoljno zanimljivo da nas duže vrijeme zadrži dobro zabavljenima na online serverima. Jer kao što ste već vjerojatno i čuli, novi Battlefront jednostavno nema single playera. I to vam je tih 5 igara koje poželismo izdvojiti u 11. mjesecu, ali vjerujte, ima toga još. Pratite link u opisu videa i provjerite pun popis svih igara koje izlaze ovog mjeseca fino podijeljen po platformama. Onako lijepo i uredno kako samo mi to znamo. I naravno, ne budite stranci, udarite like ako vam se video svidio, javite se dolje u komentarima i recite nam što vi planirate zaigrati u 11. mjesecu, koje od ovih igara vam nekako djeluju najzanimljivije.